Hristos vaskrse, vaistinu vaskrse. Ovih dana, svetih braćo i vječna sabraćo, proslavljamo Hrista, Bogu čovjeka, raspetog i vaskrsloga, pjevamo pjesmu vjere, nade i ljubavi. Hristos vaskrse iz mrtvih, smrću smrt pobjedi i onima koji su u grobovima život darova. U apostolu Pavlu, apostolu naroda, vjera je osnova svega onoga čemu se nadamo, ona je provjera nevidljivih stvari. I zaista, sva istorija čovječanstva, čovjeka kao razumnog bića i svoje ljudsko iskustvo i nauka potvrđuju da su postoje samo dvije vrste ljudi. Oni koji vjeruju u Boga i time u vječni život i vječni smisao čovjeka i svijeta, i oni koji vjeruju u smrt i time uništavilo svijeta i čovjeka, konačni besmisao svega postojećeg. Sva ljudska čežnja za Bogom i time za vječnim smislom svijeta i svega postojećeg, vjera u Boga, zadobila je svoju punoću i savršenstvo u ličnosti raspetoga za život svijeta i vaskrsloga iz mrtvih Hrista Boga čovjeka. On, kroz koga je sve postalo što postoji po evanđelistu Jovanu, on koji je prvi i posljednji, početak i kraj, punoća svega, svojom smrću uništava smrt, otkriva se i daruje kao hljeb živi, koji siđe sa neba, ako ko jede od ovoga hljeba, živjet će vavijek, po istom svetom Jovanu bogoslovu. On je jedini zemnorodni koji je kao jedinorodni sin Božji rekao za sebe: ja sam put, istina i život. Ja sam svjetlo svijetu, koji ide za mnom neće hoditi po tami. Uostalom, sve što postoji i način na koji postoji u znaku je raspeća, ali i vaskrsavanja. Ta tajna bića i čovjeka zadobija upravo svoju odgonetku i smisao u raspeću i vaskrsenju Hristovom. To Bog Otac odgovara darivanjem Sina svoga kao vječne ljubavi na sve čovječansku i sve kosmičku čežnju i vapaje. Već je premudri Solomon predukazao na tu istinu riječima: jer Bog stvori čovjeka za netruležnost i sazda ga slikom svoje sopstvene vječnosti. Ništa manje mudri Petar II. Lovćenski tajnovidac kaže: krst nositi nama je suđeno, i dodaje: vaskrsenja ne biva bez smrti. Zajednica sa Bogom kao život vječni biva preko Hristovog krsta i Hristovog raspeća. Čovjek ostaje da bira između vjere u pobjedi smrti nad pobjedi smrću smrti i vjere u smrt kao jedine konačne stvarnosti svijeta i čovjeka. Crkva Hristova već 2000 godina svjedoči ovu prvu vjeru, vjeru pobjede smrću nad smrti. Borba protiv te njene vjere i svjedočenja vječnog ljudskog dostojanstva nastavlja se kroz vjekove. Oni koji su raspeli Hrista i lijevi razbojnik mu se rugaju od tada do danas i danas mu se rugajući. Poriču ga kako tada, tako i danas. Oni koji se bogate zemaljskim dobrima, a ne Bogom, zemaljskom smrtnom vlašću i čašću. Već je sam Hristos rekao apostolu Petru, kada je ovaj pomislio da će on biti zemaljski car, a njegov doglavnik, pa ga je odvraćao od raspeća, rekao mu je Hristos: idi od mene, Satano, sablazan si mi, jer ne misliš što je Božije, nego što je ljudsko. Grijeh kao otuđenje od Boga po satanskim iskušenjem, kao odricanje od nošenja krsta Hristovog vodi obogotvorenju smrti.
i to je raspeće, ali onog lijevog razbojnika, u licu ta dva razbojnika odvija se ljudska sudbina, razbojnik koji huli na raspetoga i onda, i evo do današnjega dana, i razbojnik koji ispovijeda Hrista, pokajni razbojnik koji moli da ga se sjeti Hristos u carstvu svome. To smo mi ljudi, to je čovječanstvo bilo i ostalo. To je čovjek, to je čovječanstvo i juče i danas i sutra. Koliko je čovjek slabašno biće, pokazuje upravo i ova pandemija, ovaj virus i panika koja je od njega uhvatila ljude i zemaljske narode. Međutim, sve što se događa se ili po Božjoj volji ili po Božjem dopuštenju. Sve ima smisao, samo treba taj smisao naći i otkriti. Tako po riječima jednog mudrog Hindusa, ova pandemija može biti shvaćena i kao osveta prirode zbog nasilja koje čovjek vrši nad njom, zloupotrebljavajući svojom samoživošću. Zbog toga što čovjek upotrebljava i svoje bogodane sile i darove kao i samu prirodu na bogoprotivan način, svojim nemoralom i svojom nečovječnošću, čovjek i u drevna vremena, a i danas pretvara svijet u Sodomu i Gomoru, koji postaju mrtvo more, mjesto trijumfa smrti. Nama koji vjerujemo u Boga, u pobjedu života na smrću, koji se pričešćujemo tijela i krvi Hristove, to jest Boga ljubavi, evo prilike da produbimo svoju vjeru i vjernost Hristu raspetom i vaskrslom i da shvatimo Hristove riječi: koji čuva život svoj izgubit će ga, a koji izgubi život svoj mene radi naći će ga. Kao i one druge preduboke riječi, od ove ljubavi niko nema veće da ko život svoj položi za prijatelje svoje, za bližnje svoje. A to upravo jeste Hristova ljubav, golgotska, na koju je čovjek prizvan odricanjem od sebe hristolikom ljubavlju i žrtvovanjem za Boga i za bližnje svoje i pričešćivanjem te i takve ljubavi. Onima pa koji ne vjeruju u Boga, tvorca i promislitelja, kojima su grandiozna naučna dostignuća stvarala i stvaraju iluziju čovjekove svemoći. Ova svemoć smrti koja se danas projavljuje kroz ovaj virus, prilika je da se zamisle nad dubljim smislom ljudskog života, poznanjem čovjekove nemoći, oslobađanju od krajnjeg besmisla života, od vjere u smrt i ništavilo, povratkom dubljem smislu života. Prilika da prestanu da pljuju na raspetu golgotsku ljubav, prodajući je za srebrnike, isto onako kao Juda Iskariotski, i na crkvu, besmrtnu zajednicu i svjedoka te ljubavi i vječnog ljudskog dostojanstva, kao i da se vrate zdravoj upotrebi svoje prirode i tvorevine Božije. To pljuvanje se, nažalost, danas događa naročito kod nas u Crnoj Gori. Ideologija sadašnje vlasti i njena takozvana nauka zasnovane su na bezbožnoj bogomržnji i revolucionarnoj bratomržnji koja je trovala i truje čitava pokoljenja već evo kod nas 70 godina. Plod toga je i usvojeni bezakonji zakon, kao i nastavljanje nasilja nad Božjom crkvom, ovoga puta ne više u ime Staljina i Broza, novog komunističkog čovjeka, nego u ime demokratije i evropskih vrijednosti. I to čime? Pretvaranjem demokratije u demonokratiju i svođenjem evropskih vrijednosti na debelo crijelo, sopstveno vlastoljublje i sebičnost i častoljublje. Upravo to je ono što je probudilo narod kroz litije u Crnoj Gori. Ove naše dane, kome je to nasilje dogorjelo do nokata i vaskrslo u njemu i obnovilo istinsko junaštvo i istinsko čojstvo. Litije su bile i ostale i bit će poziv na bogoljublje i bratoljublje, poziv na pomirenje braće
iskupljenje od bogoubistvenih i bratoubistvenih dioba, kako dinastičkih i plemenskih, tako i od ideoloških, partizansko-četničkih i od svega onoga što se od njih rodilo u nama. U tom duhu i zajednička borba protiv ovog virusa dobija duhovni, moralni značaj kako kod nas, tako i u čitavom svijetu. Mi, ljudi vjere u vaskrsenje i život vječni, učimo se da ne tražimo od Boga ono što može dati čovjek i ljudsko znanje, ljudska nauka, ono što je čovjek svojom naukom otkrio u tvorevini Božoj i stvorio svojim trudom, ali spasavajući se od naučne takozvane zloupotrebe prirode, boreći se za svetinje i za duhovno zdravlje ljudi, učimo se ljubavi prema svakom čovjeku kao svetinji nad svetinjama. U svjetlosti Hristove samožrtvene ljubavi, prihvatajući i pozdržavajući s blagodarnošću sve ono što država, naročito njene zdravstvene službe, čovjekoljubivo zahtijevaju radi tjelesnog zdravlja ljudi. Pri tome u ovoj našoj vaskršnoj poruci, današnjoj na Veliki petak, slobodni smo da podsjetimo našu vlast zajedno sa svima ljudima dobre volje i na zavještanje svetoga Vasilija Ostroškog i svetog Petra Cetinskog, dragocjeno za iseljenje od još opasnijeg i dugoročnijeg virusa bezakonja, što se tiče pitanja posebno crkvene imovine i ugroženih prava crkve Božije u Crnoj Gori. Sveti Vasilije u svom zavještanju nam poručuje: pišem zbog potvrde istine i priložih dragovoljno svoj trud i svoj imetak, ne poštedih Boga radi i milosti Svete Bogorodice, Bog je svjedok. I ko bi se usudio da nešto otme od manastira, oteo Gospod Bog takvom razoritelju njegov dom, kuću i stoku sa sinovima i svom njegovim imanjem, da ga Gospod Bog porazi i raspne iznenada i vavijek, amin, da mu trag i odžak pogine vavijek, amin. A sveti Petar Cetinski, čudotvorac, čije smo mošti upravo cjelivali, zajedno sa rukom svetog Jovana Krstitelja i zajedno sa dijelom časnoga krsta na kome je Hristos razapet, a njih obojica zavještavaju za svoja i za sva buduća vremena. I sveti Petar, dakle, u svom testamentu kaže: najviše ve svakojega molim i sve istinskim Bogom svjedržiteljem zaklinam, teški Božji i vazdašni amanet činim i ostavljam, da cerkovno dobro i imuće, đegođe kakvo, ne tiče nitko nikad od vas i svijet i za svaku vašu sreću i poštenje, i da mi svako cerkovno čeljade, kaluđere, đakove i služitelje moje i vaše pazite i držite, kako sam ih i ja isti vazda pazio i držao. Podsjećajući, dakle, na ova zavještanja dvojice najmudrijih ljudi u istoriji Crne Gore, sve vas pozdravljamo pozdravom vječne istine, pravde i čovječnosti. Vaistinu se vaskrse Hristos, Gospod naš. Blagoslov Božji, blagoslov raspeća Hristovog i svetoga petka velikoga, blagoslov Hristovog vaskrsenja neka bude sa svima vama u vjekove vjekova. Amin. Hristos vaskrse.